Dakle, grad Zagreb nije tu sam zbog sebe. Grad Zagreb nije tu zbog fontana. Grad Zagreb nije tu niti zbog adventa i manifestacija, iako su one važne ljudima. Grad Zagreb je tu da osigura rješavanje prometnih pitanja, da osigura rješavanje pitanja infrastrukture, da se vodovodne cijevi napokon počnu obnavljati, a ne kao što se događalo zadnjih 20 godina, da se puštaju, pa kad pukne, pukne. Dakle, to je ono što mi je najvažnije. I bitno je, izuzetno bitno, da se osigura kvalitetan socijalni program, jer godina koja je pred nama će biti, najblaže rečeno, izazovna. I leđa će morati podmetnuti ne samo država, nego brojne jedinice lokalne samouprave, uključujući i grad Zagreb, koji moraju biti tu da pomognu za očuvanje standarda građana grada Zagreba na način koji im je moguć s obzirom na katastrofalne fiskalne kapacitete koje lokalna samouprava u Hrvatskoj ima zbog ove strahovite centralizacije. Koja se nota bene nastavlja. Jer prije sam spomenuo tu, nazovi zdravstvenu reformu Beroša, kod nje najvažnija stvar povećati broj članova upravnih vijeća u bolnicama i onda te bolnice centralizirati da bi u ta upravna vijeća mogao staviti još HDZ-ovaca. E to je krivi put. Pravi put je osigurati kako da, recimo, dnevne bolnice i domovi zdravlja funkcioniraju. Domovi zdravlja su još uvijek u nadležnosti, primjerice ovdje, grada Zagreba. Kako osigurati da oni funkcioniraju, da se što veći broj ljudi može u njima adekvatno liječiti i da onda ne moraju ići u bolnice i produžavati liste čekanja. To su stvari koje su mi bitne. I to je ono što vjerujem, ispričavam se, i to je ono što vjerujem da će u konačnici biti bitno i potpisnicima budućeg sporazuma o suradnji na razini grada Zagreba. Ispričavam se.